Hvale vrijedne rezultate ove su godine ostvarili kadeti, mlađi juniori i juniori kajak kanu kluba Marsonija. Mogu reći da iza nas dobrih 10 mjeseci rada, dakle svakodnevni treninzi, kada nema škole i dva puta dnevno se radilo, tako da mislim da ekipa bila dobro pripremljena, to smo uspjeli i pokazati. Seniori su nam bili drugoplasirani iza ekipe Matija Ljubek Zagreb, a mlađi kadeti su osvojili 4. mjesto, s tim da bi tu naglasio da je većina ekipe iz kategorije škole kajaka, dakle za starije su nastupali. Tako da je to jedna ekipa koja će još 3 do 4 godine biti na okupu, tako da od njih možemo tek očekivati rezultate. U Zagrebu su na prvenstvu Hrvatske u kajaku i kanu na mirnim vodama obranili prošlogodišnje naslove ekipnih prvaka države. Ostvarila sam u juniorkama 4 zlatne medalje i u mlađim juniorkama 2 zlata i 2 srebra. Dok je škola trajala, imali smo uz školu i svaki dan trening. Sad dok nema škole imamo ujutro i popodne veslanje i još teretanu i trčanje uz popodne i trening. Uz nju su odlične pojedinačne rezultate imali i Fran Holjevac, koji je u juniorima i seniorima bio najuspješniji kajakaš prvenstva, te Celestin Lopac, koji je bio najuspješniji kadet prvenstva. Ja sam se utrkivala na 500.000 metara za kadetkinje, to je moja kategorija. U dvosjedu sam Teom, sam se utrkivala isto za kadetkinje. Na 500.000 za mlađe juniorke sam se utrkivala Semom u dvosjedu i imali smo još četverac isto za kadetkinje. Što je sve trebalo? Čuli smo 10 mjeseci, skoro godinu dana priprema. Nije bilo jednostavno? Evo. Pa nije, trebalo je baš dosta odricanja, pogotovo sad preko ljeta treninzi su morali biti ranije zbog vrućine ujutro, popodne se radilo, treninzi su bili 5 do 6:30. Na državnom sam osvojila 7 medalja, 5 zlatnih i 2 brončane. Brončane sam osvojila u K1 na 500.000 metara, a u K2 sam ostalih 4 medalje osvojila Selma Antunović u K2 i Santeom Simić u K2. Odlično. Evo, koliko dugo se ti baviš i koji su planovi za dalje? Evo, nastavljaš se i dalje ovako baviti, boriti, da kažemo? Pa, treniram već 6 godina i nastavljam se dalje boriti. Veslala sam kajak jednosjed, dvosjed s Kijarom Vaš, te kajak četverosjed s Kim Ocelić, Patricijom Bazler i Kijarom Vaš. U četvercu smo bile prve. U jednosjedu sam bila druga na 500 i druga na 1000. U dvosjedu s Kijarom smo bile prve i na 1000 i na 500. I s Larom Nenadović sam bila isto prva u jednosjedu na 500. Natjecatelji Marsonije su u Zagrebu ostvarenim rezultatima pokazali odličnu spremu i ambiciju za pobjedom, no uz 200 natjecatelja iz 12 klubova nikako nije bilo lako. Nama je atmosfera bila super, konkurencija pa je bilo malo teže, ali zato smo radili cijelu godinu i pripremali se i je bilo teško uspostaviti ravnotežu između škole i treninga, ali evo. Smo. Nama to je cilj, mi se stvarno trudimo raditi maksimalno ozbiljno i profesionalno, da tako kažem, iako smo svi amateri, to rezultati pokazuju, osim naše Vanese Tot koja je i olimpijka i bivša svjetska prvakinja, stalna hrvatska reprezentativka, tu je još čitav niz mladih sportaša koji dolaze, imamo ih približno 10 koji su u reprezentaciji, što je jedna velika brojka, ujedno i najviše članova u reprezentaciju Hrvatske daje naš klub Marsonija. Tako da nastavit ćemo s ovom praksom i buduće. Držimo se toga da bez napornog i teškog rada i odricanja jednostavno nema rezultata i on ne može doći. A pripreme svakako nisu završile. Pred njima su i nova natjecanja. Planiramo i u buduće nastaviti. Čeka nas još i finale Kupa Hrvatske u Đakovu krajem mjeseca 8. Zatim imamo i svjetsko prvenstvo u Metkoviću u maratonu gdje će najvjerojatnije dvoje naših sportaša. Imamo i turnir olimpijskih nada. Još čekamo i službeno, najmanje dvoje će sigurno ići, tako da evo pred nama još nekoliko natjecanja i gledat ćemo se što bolje pripremimo. Uz natjecanja tijekom ljeta će provoditi i ljetnu školu kajaka i kanua, stoga pozivaju sve zainteresirane da im se priključe.